Ono što mislim da nije toliko opće popularno i dobro poznato kad je u pitanju gimnastika je kako izgleda gimnastička sezona, odnosno gimnastički kalendar natjecanja, jer nekako je opće poznato da, na primjer, nogometna, rukometna sezona počinju u 9. mjesecu i završavaju tamo u 5. 6. mjesecu, ali to nije slučaj sa gimnastikom, jer gimnastička sezona je jedna kalendarska godina. Dakle, sezona počinje u 1. 2. mjesecu i završava tamo u 10. 11. Sad ću ti u ovom videu predstaviti kako izgleda gimnastička sezona, odnosno gimnastički kalendar natjecanja, i to za vrhunsku gimnastiku, dakle za svjetsku razinu gimnastike, za profesionalnu gimnastiku. I ono što je važno znati još da tu između tih nekih natjecanja ima još dosta unutar nacionalnih natjecanja, između klubskih natjecanja i nekih liga, ali to nisam spomenuo ovdje jer naravno to ovisi više od gimnastičara do gimnastičara, od kluba do kluba, na kraju krajeva od nacionalnog saveza do saveza, jer svako ima neki svoj još unutarnji raspored, ali ovo je nekakav generalni raspored za vrhunske gimnastičare na svjetskoj razini. I ono što je prije svega jako važno za znat je da postoje dvije vrste sezona, da kažem, godina, a to je da prva je predolimpijska i druga je naravno olimpijska. Olimpijska je ona godina u kojoj imamo olimpijske igre, a predolimpijska je kad nemamo olimpijske igre. Odnosno, predolimpijska je ona godina prije olimpijskih igara, kad je svjetsko prvenstvo, ujedno kvalifikacijsko natjecanje za olimpijske igre. Sad prvo krećemo sa predolimpijskom godinom, pa ćemo nakon toga objasniti olimpijsku godinu. U predolimpijskoj godini imamo savršen primjer, a to je ova 2023. godina, tako da ću odmah na ovom sadašnjem primjeru ove godine pokazati taj primjer predolimpijske godine. Dakle, prvo sezona počinje sa 3 svjetska kupa. Zadnji tjedan u 2. mjesecu je svjetski kup u Kodbusu u Njemačkoj, odmah vikend iza toga je u Dohi u Katru, i nakon toga je Baku u Azerbajdžanu. Ta 3 svjetska kupa idu zaredom i nakon toga slijedi manja pauza od 2-3 tjedna. Nakon toga, u slučaju ove godine, imamo europsko prvenstvo, a između toga je još bilo svjetsko juniorsko prvenstvo, ali kada govorimo za seniore, nakon tih svjetskih kupova imamo europsko prvenstvo, naravno govoreći iz europske perspektive, i poslije toga, poslije europskog prvenstva, imamo svjetski kup u Kairu, koji je ujedno i kvalifikacijski kao i ova prva 3 za svjetsko prvenstvo, jer po novome od 2022. godine na svjetsko prvenstvo se mora kvalificirati, a to se može napraviti ili pomoću ova 3, odnosno 4 svjetska kupa na početku godine ili pomoću putem europskog prvenstva. Kažem, europsko prvenstvo je u ovom slučaju u 4. mjesecu, inače kad nije ni predolimpijska ni olimpijska godina bude u 8. mjesecu, ali ovdje u ovom slučaju je u 4. mjesecu i kažem, poslije toga imamo svjetski kup u Kairu u Egiptu. Nakon toga, krajem 5. mjeseca imamo svjetski kup u Varni, Varna u Bugarskoj, i također imamo 3 vikenda zaredom. Dakle, Varna, poslije Varne Tel Aviv i onda je Osijek svjetski kup, i ta 3 svjetska kupa kao i ona 3 na početku godine idu zajedno, odnosno vikend za vikendom, ali važno je još reći da iz hrvatske perspektive prvo ide naravno svjetski kup u Varni, ali kad je svjetski kup u Tel Avivu, taj vikend se održava i prvenstvo Hrvatske, naravno u sportskoj gimnastici, jer ovo sve pričamo za sportsku gimnastiku. Tad naravno hrvatski gimnastičari uglavnom nastupaju na prvenstvu Hrvatske umjesto na tom svjetskom kupu u Tel Avivu. I onda kažem, poslije prvenstva Hrvatske je i svjetski kup u Osijeku, najveće gimnastičko natjecanje koje se organizira u Hrvatskoj. Nakon toga, nakon svjetskog kupa u Osijeku slijedi kraća nekakva ljetna pauza jer predolimpijska je godina. Onda opet svjetski kupovi se vraćaju početkom 9. mjeseca, ali još je važno ove godine reći da prvi tjedan u 8. mjesecu imamo i univerzijadu, jer po rasporedu tako dolazi ove godine. Tako da je univerzijada je naravno natjecanje gdje se natječu gimnastičari koji ujedno i studiraju. I onda nakon toga, kažem, svjetski kupovi se nastavljaju prvi tjedan u 9. mjesecu, odnosno također 3 vikenda zaredom. Imamo prvo svjetski kup u Mersinu u Turskoj, onda u Šomboteliju u Mađarskoj i na kraju svjetski kup u Parizu, naravno u Francuskoj, koji je ujedno i zadnji svjetski kup prije svjetskog prvenstva, koje se ove godine 2023. održava prvi tjedan u 10. mjesecu u Antwerpenu u Belgiji. I poslije svjetskog prvenstva, ova vrhunska, da kažem, svjetska gimnastička sezona se završava. Dakle, svjetsko prvenstvo je zadnje natjecanje koje se održava u godini. Naravno, još tu postoje neka druga natjecanja koja su na nekoj međuklupskoj, međunacionalnoj razini, možda neki memorijali ili tako nešto, ali ova vrhunska sezona je tad gotova i time dolazimo do kraja te predolimpijske godine. A onda u slučaju olimpijske godine nema prevelikih promjena. Jedina razlika je da tokom ljeta u ovom periodu kad je
od poslije svjetskog kupa u Osijeku do svjetskog kupa u Mersinu. Tad ima to cijelo ljeto u principu, tih 2-3 mjeseca, točnije 2 mjeseca, tad su naravno olimpijske igre, ovisi o rasporedu, ali uvijek su tokom ljeta olimpijske igre. Što se tiče olimpijske sezone, još je važno naglasiti da u ovoj predolimpijskoj sezoni svjetsko prvenstvo je ujedno i kvalifikacijsko natjecanje za olimpijske igre. Po toj logici zapravo je svjetsko prvenstvo jače natjecanje od olimpijskih igara, jer svi koji budu na svjetskom prvenstvu, samo dio njih ide na olimpijske igre, ali da bi uopće došli na svjetsko prvenstvo moraju se prije toga kvalificirati putem onih svjetskih kupova ili putem kontinentalnih prvenstava. Još da dovršim za olimpijsku godinu, u olimpijskoj godini nema svjetskog prvenstva. Iznimka je bila 2021. jer su i olimpijske igre bile pomaknute, pa je onda ostalo svjetsko prvenstvo koje je naravno bilo nekako krnje svjetsko prvenstvo jer nije bilo to na najvećoj razini, ali ne može se naravno zanemariti i to je u principu ta dvije najvažnije, da kažem, godine, odnosno sezone u gimnastici, odnosno kako izgleda dakle raspored. Raspored je više manje isti, kažem, jedino u olimpijskoj godini su naravno tokom ljeta olimpijske igre, svi svjetski kupovi su isti i jedino nema svjetskog prvenstva na kraju. Evo, to je bila moja misija s ovim videom, da malo te upoznam sa gimnastičkom sezonom i kako izgleda taj gimnastički raspored natjecanja u jednoj godini. Ako je bilo korisno, pretplati se ovdje na gimnastičku gimnaziju za još ovakvih videa. Hvala ti što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.